Glava osma. I govori Elizej ženi kojoj sina povrati u život i reče: Ustani i idi s domom svojim i skloni se gdje možeš, jer je Gospod dozvao glad koja će doći i biti na zemlji 7 godina. I žena usta i učini kako reče čovjek Božji, jer otide s domom svojim i osta u zemlji Filistejskoj 7 godina. A kad prođe 7 godina, vrati se žena iz zemlje Filistejske i otide da moli cara za kuću svoju i za njivu svoju. A car govoraše s Gijezijem, momkom čovjeka Božijega, i reče: Pripovjedi mi sva velika djela koje je učinio Elizej. I kad on pripovjedaše caru kako je mrtva oživio, gle, žena koju je sina oživio stade moliti cara za kuću svoju i za njivu svoju. A Gijezije reče: Gospodaru moj care, ovo je ona žena i ovo je sin njezin kojega je Elizej oživio. Tada car zapita ženu i ona mu pripovjedi. I car joj dade jednoga dvoranina i reče mu: Povrati joj sve što je njezino i sve prihode od njiva od dana kad je ostavila zemlju sve do sada. Poslije toga dođe Elizej u Damask, a car sirski Ben Adad bijaše bolestan i javiše mu govoreći: Došao je čovjek Božji ovamo. A car reče Hazaelu: Uzmi sa sobom dar i idi na susret čovjeku Božijemu i preko njega pitaj Gospoda hoću li ozdraviti od ove bolesti. Tada otide Hazael na susret njemu ponesavši dar, svakojakih dobrih stvari iz Damaska natovarenih na 40 kamila. I došav stade pred njim i reče: Sin tvoj Ben Adad, car sirski, posla me k tebi govoreći, hoću li ozdraviti od ove bolesti? A Elizej mu reče: Idi, reci mu, ozdravit ćeš, ali mi je Gospod pokazao da će umrijeti. I uprvši oči unj, gledaše dugo i zaplaka se čovjek Božji. A Hazael mu reče: Što plače, gospodar moj? A on reče: Jer znam kakvo ćeš zlo učiniti sinovima Izraelovim. Gradove ćeš njihove paliti ognjem, i mladiće ćeš njihove sjeći mačem, i djecu ćeš njihovu razbijati, i trudne žene njihove rastrzati. A Hazael reče: A što je sluga tvoj pas da učini tako veliku stvar? A Elizej mu reče: Pokazao mi je Gospod da ćeš ti biti car u Siriji. Tada otišav od Elizeja, dođe ka gospodaru svojemu, a on mu reče: Što ti reče Elizej? A on odgovori: Reče mi da ćeš ozdraviti. Ali sjutradan uze Hazael pokrivač i zamočivši ga u vodu, prostrije mu po licu te umrije, a na njegovo mjesto zacari se Hazael. 5. godine carovanja Jorama sina Ahabova nad Izraelom, kad Jozafat bješe car Judin, poče carovati Joram, sin Jozafatov, car Judin. Imaše 32 godine kad poče carovati i carova 8 godina u Jeruzalemu. I hođaše putem careva Izraelovih, kao što je činio dom Ahabov. Jer kći Ahabova bješe mu žena, te on činjaše što je zlo pred Gospodom. Ali Gospod ne htje zatrti Jude radi Davida sluge svojega, kao što mu bijaše rekao da će mu dati vidjelo između sinova njegovih dovijeka. Za njegova vremena odvrže se Edom, da ne bude pod Judom i postavi cara nad sobom. Zato otide Joram u Seiru i sva kola njegova s njim. I usta noću i udari na Edomce koji ga bijahu opkolili i na zapovjednike od kola i pobježe narod u svoje šatore. Ipak se odvrgoše Edomci da ne budu pod Judom do današnjega dana. U isto vrijeme odmetnu se i Lobna. A ostala djela Joramova i sve što je činio nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? I Joram počinu kod otaca svojih i bi pogreben kod otaca svojih u gradu Davidovu, a na njegovo se mjesto zacari sin njegov Ohozija. Godine 12. carovanja Jorama sina Ahabova nad Izraelom poče carovati Ohozija sin Joramov car Judin. Imaše Ohozija 22 godine kad se zacari i carova godinu dana u Jeruzalemu. Materi mu bješe ime Atalija, kći Amrija cara Izraelova. On hođaše putem doma Ahabova i činjaše što je zlo pred Gospodom, kao dom Ahabov jer bješe zet domu Ahabovu. Zato pođe s Joramom sinom Ahabovim na vojsku na Hazaela cara Sirskoga u Ramot Galacki, ali Sirci razbiše Jorama.
I vrati se car Joram da se liječi u Jezrahelu od rana koje mu zadaše Sirci u rami, kad se bijaše sa Hazaelom carom sirskim. A Ohozija sin Joramov, car Judin, otide da vidi Jorama sina Ahabova u Jezrahelu jer bješe bolestan.